Zrak je čist, Kajone. U redu, Maku. Ako želiš borbu, Lavlja straža će ti je dati. Ali dobro pazi što želiš. O, a zašto to kažeš? Zbog ovoga! Pa, možda je vrijeme da se maknemo. Ovdje je tako i tako sve manje ribe. Ovo sam htio vidjeti. Svi su natrag na svom mjestu. Reklo bi se da je krug života opet u ravnoteži. Da, osim jedne stvari. Maku, kad se opet poveća broj riba, ti tvoji krokodili ste dobrodošli natrag. Samo morate pitati. Imati ću to na umu. Žao mi je što sam ti upropastio smrad, Bunga. Sad tek vidim da je koristan. Hakuna Matata. Ma kad tad će ovaj pepermint ishlapiti? Valjda nećemo dugo čekati.